Možeš li pogoditi sve tražene riječi od 5 slova? U nastavku slijedi 20 zadataka i jedno bonus pitanje. Za svaki zadatak imaš 15 sekundi vremena, a onda slijedi rješenje. Da li ste spremni? Koju vrstu majmuna tražimo? Babun. Koju ustanovu tražimo? Škola. Pogodi traženi instrument. Fagot. Koji dio rijeke tražimo? Delta. Koji dragi kamen tražimo? Safir. Koje povrće tražimo? Mrkva. Koju pticu tražimo? Fazan. Koju riječ tražimo? Reket. Koji ples tražimo? Rumba. Pogodi zanimanje. Pekar. Koji grad tražimo? Dubaj. Koje povrće tražimo? Celer. Pogodi muzički instrument. Harfa.
Koju životinju tražimo? Irvas. Koji dio grada tražimo? Ulica. Pogodi državu. Alžir. Koju ustanovu tražimo? Muzej. Koje voće tražimo? Grape. Pogodi državu. Tunis. Koju životinju tražimo? Rakun. Bonus pitanje. Pogodi traženu riječ. Da li znaš odgovor? Napiši nam rješenje u komentare ispod videa. Koliko ste riječi uspjeli pogoditi? Napišite nam svoj rezultat u komentare ispod videa. Ostavite nam like ako želite više ovakvih kvizova. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije kvizove. A u nastavku pogledajte i ovaj video.